Državno odvjetničkom vijeću još jedan slučaj, najsvježiji, prijavila bivšeg svog kolegu Jelenića, ne, koji je bio par godina glavni državni odvjetnik, također u Plenkovićevo vrijeme, i koji je napravio jednu vrlo bizarnu stvar, učlanio se u masone, whatever, mislim, ok, smiješno, mislim da ljude svašta zabavlja i svašta im imponira, međutim, onda je krenuo progon tog čovjeka. Dakle, on je dao ostavku, natjeran je da da ostavku i fakat je pogriješio. Ali onda je zamjenik glavnog državnog odvjetnika i to treba biti do mirovine, u principu, koja je neopravdano visoko postavljena na 70. godinu. Zašto ti ljudi rade do 70. godine, to bi si o trošku države, to bi si isto netko trebao postaviti pitanje. To naime isto stoji u zakonu. I trgovina robljenom je bila regulirana zakonom. Dakle, postoje svakakvi zakoni. Ali vratimo se na meritum. A meritum je da se čovjeka počelo proganjati. I da je godinu dana nakon dolaska na svoju dužnost, Plenkovićeva državna odvjetnica, godinu dana nakon, ne odmah, svog prethodnika, koji je u dosta blesavim okolnostima morao otići s tog mjesta, nije se baš proslavio, je tražila i njegov izgon iz službe. Izgon iz službe, dakle, stotinu puta su se događale stvari koje su po meni etički, pravno, logički nalagale da se nekoga kazni. Ona se odlučila obračunati s njim u ovom slučaju, jer je vjerojatno smetao kao njezin prethodnik, koji je tamo imao svoje ljude, neki autoritet. I ne odmah, nego godinu dana kasnije, ona ga predlaže Državno odvjetničkom vijeću za izgon, dakle za prestanak službe, zbog toga što je, pazi sad ovo, od svih ljudi baš on nanio neoprostivu i nepopravljivu štetu Državnom odvjetništvu, zato kad je čovjek bio masonima. Mislim, realno govoreći, napravio glupost. Odlučila si ga proganjati. Šta si čekalo godinu dana? Već su svi zaboravili na to. Dakle, smeta ti, hoćeš ga uništiti, kao Todorić. I šta se dogodi? Državno odvjetničko vijeće, u kojem ima jedan kvantum njezinih podređenih, koji glasaju, dakle, državnih odvjetnika raznih razina, dva puta postupa u skladu s njezinim zahtjevom. Međutim, Vrhovni sud, opet iz razloga koji su zabavni, revijalni su, ali svejedno, vraća to natrag i kaže, ne možete čovjeka radi toga škartirati, dakle, to tak ne ide. I sad tek istreće, on, dakle, opstaje, ima se pravo vratiti na radno mjesto s kojega je ova odlikašica suspendirala. Šta ćemo sad? A sljedeći put možemo razgovarati kako mu je spašena glava. Ne zato što je to hrvatski propis, hrvatska pravila, nego zato jer je Vrhovni sud to obrazložio praksom Europskog suda za ljudska prava. Jer kužite kako prestajemo biti država. Dakle, nema ustav Vrhovni sud svoj stav. Sudi se i rješava se sudbina glavnog državnog odvjetnika do jučerašnjeg. I oni se pozivaju na nekakve parametre i praksu Europskog suda za ljudska prava, zato što je talijanskim sucima, koji su također masoni, Europski sud je rekao da ih se ne smije potjerati sa posla. Dakle, šta bi bilo da nema talijanskih masona koji su by the way mafija? Ne, naši nisu, naši su društvo mrtvih pjesnika. Dakle, to je zabavna družina, mislim, talijanski su banda. Šta bi bilo da njih nema? Bi li naš sud mogao presuditi uopće? I bi li imao bilo kakav parametar, bilo kakav vjetrokaz, smjerokaz? Ljudi, ovo je, da ne kažem čiji pir i ko se ženi, kako bi rekli u Dalmaciji, dakle, nije časna sestra, nego ono kontra, ne? E, njezin pir. To je naprosto k pir, ne?